Uživajte u rubrici Ručak za sutra s Podravkom. Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u Ručak za sutra s Podravkom. Danas ćemo pripremati pohani buncek. Svinjska koljenica, bavarski specijalitet, ponos Oktoberfesta, ali oni ga peku, a mi ga kuvamo, ali danas ćemo ga i pohati. Idemo raditi. Prvo ćemo pripremiti krumpir jer njemu treba najviše vremena. Vegeta twist za krumpir. Inače, mi ćemo staviti samo jednu žlicu jer cijelo pakiranje je za 3 kg krumpira. A ja ovdje imam otprilike oko kilu. Malo izmiješamo. Pouljimo. Pa opet izmiješamo. U posudu za pečenje. I u pečnicu. 180, oko sat vremena, a ja ću ga paziti, možda je pečnica danas malo brža. Radit ću pisko tijesto ili orli. Posebno bjeljanki, posebno žumanjki. Sad ćemo izmiješati bjeljanke. A sad druga zdjela, brašno. Ovdje sam već izvagao 150 grama. Malo pivice. Piva se inače sve češće koristi u kulinarstvu, čak vele da je bolja i od vina. Možda zato jer ima manje alkohola, pa i ona gorčina dobro daje, međutim tu se gorčina baš neće osjetiti. Isto dobro izmiješam. Smjesa za pohanje je gotova, malo će odstojati, a za to vrijeme otkoštit ću buncek. On bi već i ovakav bio dobar, ali budemo malo neke danas posebni. Evo kako se lijepo odvaja, znači da je super kuhan. Kuhao sam ga normalno u slanoj vodi, a on je bio predobno i dimljen. Tu nema velike filozofije, kosti već same ispadaju, maknut ćemo kožu, evo, to ide super. Inače možemo i kožu iskoristiti. Evo, narezat ću na lijepe komadiće, to će biti prekrasno. Vi možete i na komadiće, možete na kockice, kako vam odgovara. Zagrijem ulje. Sad ovima je smjesa dobra. Stavit ću malo soli. Pazite da ne presolite jer i buncek je slan, a smjesa nek bude malo gušća od smjese za palačinke. Ulje je spremno, idemo na pohanje. Možemo sve jedan puta, možemo i ovako samo umočiti i ako stavite krupne komade, budete prije gotovi. A ja zeznu i narezu sitnije komade. Ovo je zgodno ovako i za neki parti uz kartanje i tako. U čačkalice uzdjeli pa pomalo pikati i zabavljati se. Držimo dok ne dobijemo zlatnu žutu boju. Prva tura je gotova. Na papir malo da se ulje odsjedi. Kad svi budu gotovi, možemo servirati. Dok se druga tura peče, ja ću na brzinu napraviti jedan umak. Vjerujte, jednostavan, ali fantastičan. Vrhnje, hren, malo soli. Izmiješamo. Uz buncek savršeno. Malo umaka. Gore bunceka. A sad čarobni štapić. Dobar tek. Za pohani buncek nam je potrebno jedan buncek, 150 g glatkog brašna, 3 jaja, 200 ml svjetlog piva, 200 g kiselog vrhnja, 2 žlice hrena, sol, a za prilog 1 kg krumpira, 50 ml ulja u jednu žlicu Vegeta twist za krumpir.